iz katekizma Katoličke crkve broj 331. Krist je središte anđeoskog svijeta. Anđeli su njegovi. Kad sin čovječji dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, piše evanđelist Matej. Njegovi su jer su stvoreni po njemu i za njega. U njemu je sve stvoreno, na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti, sve je po njemu i za njega stvoreno. Još su više njegovi jer ih on čini glasnicima svoga spasenjskog nauma. Svi ti nisu li služnički duhovi što se šalju služiti za one koji imaju baštiniti spasenje? Tako piše poslanica Hebrejima. Tko su anđeli, donekle se može razumjeti i po usporedbi s čovjekom, za kojega Sveto pismo kaže da ga je Bog stvorio malo manjim od anđela. Sveti Grgur Veliki, papa i crkveni naučitelj iz 6. stoljeća, piše da je Bog stvorio dvije vrste stvorova da ga spoznaju, ljube i da mu služe. Anđele, koji su samo duhovi, i ljude, koji imaju duh i tijelo. Ljudska je duhovna duša besmrtna, a tijelo smrtno. Bog je pak duh i nema tijela. Nismo, dakle, slika i prilika Božja po tijelu, nego po neumrloj duši. Po sličnosti duše s Bogom, čovjek posjeduje i besmrtnost, kao i moć razuma i slobodne volje. Anđeli su stoga Bogu bliži i sličniji nego ljudi, jer stvoreni su kao čisti duhovi, bez tijela. Stoga je anđeo ljepša i savršenija slika Božja od čovjeka. Dok je čovjek najplemenitiji stvor na zemlji, anđeo je pak najplemenitiji od svega što je Bog uopće stvorio. No anđeli nisu od vječnosti, nego ih je Bog za vječnost stvorio. U početku stvori Bog nebo i zemlju, kaže Sveto pismo. Time nas sveti biblijski pisac upućuje da je Bog najprije stvorio nebo, pa prema tome i anđele u njemu, a tek onda sav vidljivi svijet.